Pomaže Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Moje ime je Hadži Teodora i u današnjem videu želim da vam pokažem svoj kućni ikonostas. U današnjem videu ću da vam pokažem step by step kako sam postavila svoj kućni ikonostas, svoje malo mjesto gdje se molim. Tako da hajde da počnemo skroz iz početka, kako sam došla do te ideje da sebi namjestim jedno mjesto gdje se ja molim Bogu. Svaki pravoslavni hrišćanin ima uvijek jedan prostor u svojoj kući, u svom stanu gdje se on moli. Da li je to jedna prostorija, da li je to samo jedan ćošak jednog zida ili komplet jedan zid kao što je kod mene, nije bitno, ali svako od nas ima makar jedno mjesto u svom domu gdje se on moli Bogu. I tako sam i ja htjela da u svome stanu napravim takav jedan mali kućni ikonostas. Kako sad započeti? Uvijek na početku treba tačno da se razmisli u kom dijelu svojega doma želiš da napraviš sebi mali ikonostas. Da li imaš samo malu prostoriju gdje ne možeš koristiti toliko puno mjesta, da li je to samo jedan ćošak ili jedna cijela ogromna soba. Pod broj 2, šta je također bitno, jeste šta ja to sve imam. Koliko ja ikona imam, koliko ja crkvenih predmeta imam kod kuće, koliko duhovne literature. Jer nekako bi bilo uvijek najpametnije da to sve uvijek stavite jedno sa drugim. Ne da sad u jednoj prostoriji imate samo ikone, u drugoj prostoriji imate svoju duhovnu literaturu, u trećoj imate vaš mali organizator za brikete, tamjana, nego ipak treba da se bude u jednom mjestu. Step 3, tačno da se vidi gdje ću postavim i kako bi to već u glavi trebalo da izgleda. Da bi imali uopšte predstavu i tek onda počnete da radite. Moj četvrta preporuka jeste da sve sklonite iz tog mjesta. Jednostavno to bude kompletno prazno. I tek onda pročistite sve. U mom slučaju pogotovo ova vitrina, a iza mene još ova malena vitrina, ali pogotovo ova velika. Jednostavno morala sam da dobro razmislim gdje hoću da je postavim i postepeno sam ja to namještala i očistila sve, očistila stakla, očistila unutrašnjost vitrine, to sve bude čisto i uredno. I onda sam uzela sve te stvari koje ja imam, to su ikone, duhovna literatura, eto te neke crkvene predmete i sve sam stavila na jedan ćošak u jedne kutije i postepeno razmišljala gdje bi šta da stavim, kako bi to dobro trebalo da izgleda.
slučaju dosta puta desilo da kada stavim nešto na jedno mjesto i razmislim nekako nakon par puta, ok, to mi ne izgleda nešto lijepo, ja nju premjestim. I to je sasvim u redu da premještate stvari više puta dok ne dođete do onog stepena gdje ste vi zadovoljni. I tako sam postepeno stavljala ikone, premještala ikone, pokušavala da estetički i to izgleda lijepo. Svako ima drugačiji ukus, nekome se ovo uopšte ne dopada, neki kaže wow, što je predivno. Tako da uopšte ne morate da se obazirete na druga mišljenja, nego uvijek gledate na onako kako vi to zamišljate i kako se vi osjećate ugodno. Jer to je jedno mjesto gdje ćete vi provesti, ako Bog da, dosta vremena, gdje ćete se moliti, gdje ćete se jednostavno povući, da provedete u miru, da to bude jednostavno veoma intimno mjesto gdje se molite Bogu, gdje pričate sa Bogom, gdje čitate duhovnu literaturu i jednostavno to bude vaše mjesto za molitvu. Ako živite sami, to je baš upravo tako, ali ako imate porodicu, naravno i trebate da i uključite i ostatke članove porodice, da to ne bude samo za vas mjesto za molitvu, nego i za vaše ukućane, da to bude jednostavno porodični projekat. I dok sam ja to sve namještala, mi je jednostavno palo tek sad na pamet da razmislim u kom dijelu uopšte zida se nalazi taj moj ikonostas. To jest u kom, gdje je istok, gdje je zapad, gdje je sjever i jug. Jer je najbitnije da vaše ikone ne postavite na zapadnoj strani, nego uvijek na istočnoj, po mogućnosti, a može i sjeverna ili južna strana. Ako hoćete da saznate još više o tome i kako postaviti ikone, kako treba, stavit ću vam ovdje gore jedan link za taj video. Uglavnom, ja sam raskužila da upravo taj dio zida gdje sam trenutno postavila svoje ikone, svoju vitrinu i ostale druge stvari, da se to upravo nalazi na sjeverno-zapadnoj strani i da imam na suprotnom zidu, to je sad ovaj ovdje zid koji gleda na istočno-južnoj strani i onda sam skontala, ups, pa napravila sam tu grešku i moram da sve ispočetka počnem i da na ovoj strani zida postavim svoje ikone. Naravno da mi se baš u ovom momentu napunila memorija, tako da moram da nastavim da snimam sa mojim telefonom. Uglavnom, onome što sam prethodno pričala, sam razmišljala o tome i tu sam napravila grešku. Zato vama dajem kao savjet da i to na početku već provjerite kojoj strani da postavite vaše ikone. I tako da sam postepeno ponovo sve premještala s jednog ćoška u drugi.
napokon se bliži kraj da završim svoj rad. Stavila svoje crkvice, još kao mali ikonostas i malo ove neke dekoracije kao suvo cvijeće i tako. Možda nije sve perfektno i moguće da ću ponekad nešto da izmijenim, ali sad sam lično zadovoljna sa svim. U donjem dijelu imaju 3 ladice. I unutra imam svu duhovnu literaturu. Čekaj, pošto je ovo veoma stara vitrina, prvo moram da zatvorim. I tek da onda otvorim. Evo ovako šta ja sad ovdje sve imam. Pa imam još neke ikonice koje moram da uramim, jednu kutijicu gdje držim svoje stare brojanice, karte i još neke dekoracije, ništa sad posebno. I naravno dosta ovakvih duhovnih knjiga, knjige za vjeronauku i dosta toga. Ako niste vidjeli moju kolekciju duhovnih knjiga koju sam snimila, gdje sam vam pokazala sve u detalju, i također ću vam staviti link gore da možete da pogledate. Isto ikone koje se treba uramiti i mnogo dosta drugih knjiga. I u donjem dijelu još knjiga. Sada idemo dalje u ovom centralnom dijelu. Između ove dvije vitrine sam stavila kao cvijeće i pored je sad ova manja vitrina. Ovdje imam isto također male ikonice, moj lančić i također ove male ikonice na drvetu koje sam dobila od jedne monahinje iz jednog manastira i mnogo mi je drago da imam ovo od nje. Što se tiče donjeg dijela, ovdje također imam isto male ikonice i svoju kolekciju žitje svetih od svetog Justina Ćelijskog. A kad idemo gore s drugu stranu, da vam pokažem ovdje ikone.
Uglavnom i ovdje imam ikonice, krstić i na njemu ima tamjan. Opet ove ikone na drvetu od monahinje i ovo sam dobila od svoje mame koja mi je ponijela iz njenog putovanja iz Grčke. Unutra se nalazilo miro, sveto ulje i vodica, ali sad je trenutno prazno. I u donjem dijelu ponovo drugi dio kolekcije Žitje svetih, moj molitvenik, psaltir i još nekoliko ikonica. Da vam pokažem kako to ovdje izgleda. Što se tiče ove dekoracije, ovo je mnogo staro, ovo je moja mama napravila sa suvim cvijećom. Lijepo izgleda. Ovdje imam kesicu koju stavljam sve potrošene stvari kada kadim ili svijeće i to nosim odar u manastir da se to tamo pali. Ovo se inače koristi za kuhinju gdje se stavljaju noževi i tako dalje, ali ja ovo koristim trenutno za svijeće. Ovdje imam obične voštane svijeće, a ovdje imam svijeće sa blagodatnog ognja. A ovo postolje je isto napravio moj deda i ovdje stavljam inače ikone tog praznika. Ako je danas, na primjer, blagovijest, onda ja tu stavim ikonu blagovijest kao cjelivajuća ikona u crkvi. Ovdje imam još malo tamjana koji ću danas da potrošim. Ovdje je sinoć od kađenja. Evo vidite, ovdje vam sad mogu pokazati kako ja to mislim. Ja to stavim tu i gotova stvar. Uglavnom imam svoju kadionicu. Ovo je još jedan djelić mog kandila koji treba da se još postavi. Ovdje imam jedno malo stojeće kandilo. Ovdje imam kao jedan mali ikonostas. Baš izgleda slatko. A ovdje mi se nalazi najprije crkveni kalendar. Dosta tamjana, svete vode, mira, ulja svetog, još tamjana. A i ovdje pored imam isto jednu kuticu. Ovdje imam pečete kad se peče slavski hljeb. Također mnogo briketa, šibica, tamjana, krstodanske vode i jedan krst. I ovdje imam ikonu Svetog Save osvećenog. A ovdje pored, ovo je to viseće kandilo o kome sam pričala koje treba da se postavi. Ovdje imam jednu malu isto kuticu, u njoj ne znam još šta ću da stavim. Vidjet ćemo. Gore imam sad ove glavne ikone koje sam postavila. Jer sam ipak htjela da imam nekoliko ikona koje mi vise na zidu i to ovako izgleda. Pored imam jedan luster ili bolje rečeno jednu lampu. Nju sam uzela iz Ikee. A ovdje pored imam isto jednu lampu, nju ste sigurno vidjeli u više mojih videa. I ona je isto iz Ikea, ali nju nema više kupiti, ona je puno stara. I ovdje imam jedan privjesak sa ikonom Svetog Klimenta i stavila sam ovaj privjesak od moje bake na tome i to baš izgleda lijepo kako to stoji. I ovako sada izgleda moj kućni ikonostas i jednostavno htjela sam da podijelim ovo sa vama, da vam danem nekoliko savjeta kako da postavite vaše ikone, a i naravno da vam danem i malu inspiraciju kako bi to moglo možda da izgleda. Vi uopšte ne morate da radite po mome. Ako imate neke druge ideje, radite po vašem, ali jednostavno kao mala inspiracija za vas sam htjela da podijelim ovo sa vama.